Dobro jutro svima, evo još jedno hladno jutro, konkretan minus, tu vaga je pokazivala minus 6 u ovoj kotlinici, ali nešto drugo mi je na pameti, morat ću drugačije zaštititi ove nastavke od vanjskih uvjeta. Ovo su znači vodene boje koje su sigurne za pčele, ali primjećujem kako su nastavci nakon samo jedne sezone u stvarno lošem stanju. Evo pogledajmo recimo ovog kako je ispucao, sam od sebe je ispucao ove zime. Jasno, ovi su vani na otvorenom, a sad ćemo pogledati ove druge koje su ispod nastrešnice. Znači isto je. Baš treba ću to drugačije uranjenje u parafin ili nešto slično, ali nije baš stanje dobro. Ako ovakvim tempom nastavi, praktički vijek jedne košnice mislim da je jednog nastavka, ne znam da li je 5 godina, jer a pogotovo da selim, onda bi se to raspalo jako brzo. Evo recimo tu vidimo, ova pukotina se širi, to nije baš pohvalno. Evo, ovo je popucala po cijeloj dužini, užas, baš užas. Ove godine mislim kupit 40 nastavaka, pa ću vidjet kako ih zaštititi na drugačiji način. Jer ovo su praktički sve nove košnice, a izgledaju očajno. Kao da imaju 100 godina. Pozdrave.